mogu nazvati, pola milijuna eura samo 6 mjeseci ove godine. Znači kao prvo morate znati da su, evo recimo kad govorimo, a to je uglavnom tema, kultura, znači tamo je preko 1000 udruga, organizacija, firmi, što se tiče kulturnih programa financirano iz gradova, preko 1000. Mi smo za sve udruge, od udruga za osobe s invaliditetom, za braniteljske udruge, za udruge mlade, povećavali sredstva, a još više ćemo povećati u sljedećoj godini. Tako da u tom smislu dolazi jednostavno kako grad je sad financijski stabilan, može više izdvojiti za programe socijalnih usluga i različite programe različitih udruga, i to ćemo raditi i dalje. Međutim, ono što se tu postavlja kao pitanje je sukob interesa. Znači to je, evo, ja sam čuo isto tako, neki dan me prozivaju, da ne znam, čini mi se da je zelena akcija možda dobila neki novac iz gradskog proračuna na natječaj. Kao prvo, ja ne odlučujem o tome, postoji povjerenstvo za svaki natječaj. Kao drugo, pa ja sam bio u zelenoj akciji, znači, prije 10 godina. Da li to znači, i zelena akcija je autonomna udruga koja me i kritizira, baš vezano uz recimo projekte oko gospodarenja otpadom uz energanu. Kako to može biti sukob interesa? Niti ja odlučujem o tome, niti sam ja uzeo na akciju još 10 godina, ali neko to uporno tako pokušava prikazati. A ako misli da tu ima nešto, ako stoji povjerenstvo za sukob interesa, pa nek provjeri. Ali da se baš radi, recimo neka gospođa je članica Možemo i vijećnica u nekoj gradskoj četvrti i predsjednica neke udruge je dobila, ne znam, 5000 eura za nešto. I onda takvih slučajeva ima na stupe. Gledajte, ključna stvar je da li postoji ikakav sukob interesa. Ako neko tvrdi da postoji, neko ne kaže gdje je konkretno. Gdje konkretno je netko odlučivao po političkoj, stranačkoj liniji, je bio u sukobu interesa privatnog i svoje javne pozicije. Teško dokazati da je, ali niste dokazati da nije. Evo, mislim da sam rekao sve na pitanje. Znači, to su, znači, evo, iskreno. Znači, iskreno, pošto nema jedne, ono, korupcijske afere, onda više ne znam šta bi pa pokušavaju nabaviti ono, na slijepo, ono, nekakve sukobe interesa. Šta bi vi rekli da neki HDZ gradonačelnik dijeli novce tako ljudima, udrugama gdje su pa, HDZ-ovci članovi, mislim, vjerovatno... Pa kao prvo, koliko ljudi su članovi HDZ-a, znači to je nemoguće da se ne događa. Ono što je ključna stvar je da li postoji sukob interesa. Okej, možemo dalje.